Cijenjeni gledatelji i slušatelji, evo imamo priliku da porazgovaramo i sa posebnom gošćom Musafirom u Grand Rapidsu pa i u ovoj džamiji. Vi ste došli, gospođo? Došla sam ja, Žepča, kod svog sina iz Bosne, Hercegovine, kod sina ovdje prije 3 sedmice, pa evo došla sam i u ovu džamiju, u veliku svečanost i velika mi je čast što sam prisustvovala ovoj svečanosti. A bila sam i prošle godine ovdje, bilo je isto tako obilježavanja nekih svečanosti, nekih vrijednih, čini mi se da je to bilo da li rođenje Muhameda alejhi selama i tako, dovela mi je prijateljica moga sina i snahe Aida Sinanović i kaže vajte će se svidjeti, to volite, i stvarno sam oduševljena. Divna je organizacija, divna džamija, nisam mogla vjerovati da se može ovdje ovako fino, baš kao kod nas, čak možda i više, da se djeca edukuju, da se sve onako po pravom običaju našem svetkuje, sve se stvarno obilježava, druženja, ovo je nešto više nego lijepo. Osjećam se kao da sam u Bosni, vjerujte. Znači ima islama i u Americi? Da, ima, Boga mi, islama puno u Americi, čak možda više nego po pojedinim mjestima u Bosni. Eto tako, baš sam počasovana što sam došla i vi će večeras sediti se, baš o se vapla, kaže vi ste s nafakom što ste došli baš ovo vrijeme, i rekao i ti si se o se vapla što si me povela i prošle godine i sad naravno, baš mi je stvarno fino, evo rekla sam vašem imamu, hvala i vama na ovoj divnoj organizaciji, naravno svim ženama, sponsorima i vakifima. Evo ovom prilikom bih htjela pozdraviti i poselamiti svoju veliku prijateljicu Milu Fikretu iz Čikaga, koja mi je pričala o ovom džematu, o ovoj džami, da je bila na otvorenju. Ja sam baš prišla vašem efendiji da pitam je li Fikreta ove godine pozvana. Znam da mi je ona pričala puno i da je dolazila ranije, dok ja i nisam znala za ovaj džemat. Fikreta čuva unuku. E pa vjerovatno imala razloga, ja nisam stigla se njoj ni javiti jer kratak dan, mi smo tek došli prije 3 sedmice, ali ovom prilikom je selam i njoj njezinu porodicu, nadam se da ću se s njome čuti, baš je ono kako ona pričala ovim ljudima, ovom džematu, ovoj džami, sve onako kako ona to rekla i meni predočila. Baš i vas lijepo vidjeti tako oduševljenu, nego plahe su vam i ove kerice. Ovo je meni moja kćerka u Sarajevu kupla, donijela sam i ja Idi mojoj, rekao daj da se slikamo, da pošaljemo kćerki mojoj da vidi da smo za ovu prigodu večeras ovo stavili. Evo sve žene pitaju gdje smo to kupili, rekao ovo je bosansko pravo. I vidi se, na kraju niste nam se predstavili, kako se zovete? Ja sam Hatidža Dizarević. Drago mi da smo razgovarali. I snaha i troje unučadi koji isto tako dolazi u džamiju, obilazi svetku, tako stvarno djeca koja se obrazuju i vjerski i svjetski. Eto tako. Pa lijepo ste to rekli, i vjerski i svjetski, to mi se sviđa. Pa Bujrum i u Čikago. Hoću, ako Buda, baš sam imala priliku da se nakon 50 godina sretnem sa Milom u Čikago, jer društvo odavije išlo, društvo žena, udruženja, pa su me pozvali prije par godina i s njom sam se srela, sam se s njom u mladosti družila u Crnoj Gori, onaj Podgoričanka, a moj otac Podgoričanin. Tamo smo se družili kad smo išli u školu, ona se navrano kad se udala došla ovamo. Nakon 50 godina sam srela u islamskom centru, tamo je bilo isto neka svečanost, pozvani smo i kad sam je, plakali smo i mi i svo društvo koje je bilo s nama kad smo se mi sreli nakon toliko godina. Hvala vam još jednom. Za kraj ovog priloga zaista se moram iskoristiti riječima Hatidže Hanume, eto takvi smo mi Bošnjaci u svijetu, i svjetski i vjerski. Da, upravo tako, to baš ovdje na ovom mjestu se i pokazalo da imaju priliku i za svjetsko i vjersko obrazovanje. Jako mi je drago da se svugdje tako mogu dokazati, pokazati šta znaju, šta mogu. Hvala vama lijepa na velikom gostoprimstvu i lijepim riječima.